da je šutnja moćnika o tom pitanju izgleda naglašena. Što se to dogodilo? Naglašena je. Kao prvo pazili smo da ne budu, dakle, da naši kontakti ne budu skribomanski. Dakle, da ne budu neki dugi mailovi, da ne budu neka duga pisma, da bude adekvatno. Tako da ne može, jer ja isto brišem. Kad mi dođe neki jako dugačak mail, uopće ga ne čitam. Dakle, pazili smo da to bude primjerena komunikacija. 25 odgovora na 1000 čovjek pokušaja je bilo, je dovoljno da akciju kvalificira kao dobru akciju. Kažem, glavni vrijednosni papir akcije nam je zahvalnica Jadranke Kosor danas. Dakle, Jadranka Kosor mnogim noćnicima... Javila se na vaš upit? Je, zahvalila se. Mi smo mi poslali, dakle, svim zastupnicima smo poslali ovu prvu plavu knjižicu, kuvertirano, naslovljeno u dogovoru sa protokolom. Jedina se zahvalila gospođa Jadranka Kosor. Od svih 200 smo poslali, 153 za zastupnike, još 50 za osobe koje su u tijelima, a nisu zastupnici. Mislite da se ona osobno zahvalila ili njen ured, da je ona pročitala ovu vašu knjižicu? Ne znam, ali tekst je specifičan, dakle, nije neki... Dakle, jako ugodno iskustvo. A šta je s ovih drugih, blizu 1000? Zašto mukom zamukoše? Pa zato jer im to nije važno po meni. Imaju važnijih stvari. Tako da... A obratili se na 1000 uglednih adresa, pojedinaca, institucije? Je. To znači da uspjeh civilne jedne inicijative koja traži promjenu u obrazovanju, da je upitan. Što kažete? Nije upitan ako se radi o, ne znam, o financiranju nemoćnih, o slaganju robe, o dostavi robe. Dakle, to su stvari, ali ovo su drugačije vrste inicijativa. Govorimo o promjeni obrazovanja? Govorimo o inicijativi koja utječe direktno, to je neka vrsta lobiranja za određene ideje. Vrlo porazna iskustva, a opet ih imamo. Dakle, bili smo kod Vedrana Mornara, predsjednika Nacionalnog vijeća za visoko obrazovanje, na prezentaciji. To čovjek koji vodi elektrotehniku i računarstvo. Sat i pol jednog izvrsnog razgovora. On je čak spomenuo na saborskoj sjednici, kad je prezentirao izvještaj vijeća, je spomenuo mene imenom, prezimenom i udrugu. Dakle, ne mogu reći da nije bilo rezultata, ali je puno premali 3 promila prezentacije. Mi smo predložili prezentaciju pogubnih rezultata obrazovanja sa stajališta malog poduzetnika koji čini 95% gospodarske osnove Hrvatske i prezentaciju jednostavnih mjera za koje nije potreban ni novac, ni specijalizacija, ni reforma, ni protek vremena, već samo dobra, odnosno politička volja. Dakle, to je bio naš prijedlog. Eto, to su rezultati. Dakle, za te građanske inicijative političke volje nema. Na konkretnom istraživanju, na konkretnom primjeru, to se vidi. Zašto je nema? Mislim da je važno da je dana, kako se kaže, buba u uho. To očekivati da će se nakon jednog dopisa, nakon jedne knjižice, nakon jedne inicijative nešto mijenjati, bilo bi jako naivno. To je proces koji traje. To je mijenjanje mentaliteta. A mijenjanje mentaliteta nije preko noći. Dakle, mislim da je ova inicijativa vrlo korisna, bez obzira što ne ima povratne informacije, ali da je dana buba uho da se nešto mora promijeniti, da se ovako više ne može održavati, da to vodi faktično u ne zemlju znanja, nego u zemlju ono što smo rekli, konobara, kuhara i tako dalje. Iako kuhari su sve traženiji i traženija roba, što je visoko kvalificiran posao. To da je ipak netko odgovorio i to je da se ipak povratna informacija da se nešto događa, pa je stvaranje ove radne grupe za reformu srednjoškolskog obrazovanja, pa vjerujem da će se i visokoškolsko obrazovanje isto moraš doći do reforme, ali opet ne iznutra. Iznutra se ništa neće dok neko sa strane neku inicijativu ne poduzme, dovoljno moćan i utjecajan da tu inicijativu provede u djelo. Izlaze van stručni invalidi, to znam iz vlastitog iskustva, ja sam poslodavac i kada dođe vježbenika, imao sam 5, 6, 7 vježbenika, uvijek ga testiram da mu postavim zahtjev da napiše prigovor protiv platnog naloga. To je po prilici red veličina kao da u liječničkoj ordinaciji mladom vježbeniku, odnosno stažistu, velim da da injekciju. I žao mi je gledat kad vidim kada tim mladim, ambicioznim ljudima sa najvišim kvalifikacijama probije se znoj, jer nikad u životu mu tako nešto nije pružena prilika da bi naučio. Kad sam ja krenuo prije dosta godina u praksu i kad su mi dali ključ od sudnice da vodim raspravu, ja ne znam da sam bio slabiji na srcu, vjerojatno je doživio infarkt. Istovremeno vidim kolege s kojima komuniciram iz inozemstva i ne na previše prestižnim studijima, da oni izlaze van vrlo stručno educirani sa masu vježbi praktičnih, sa masu praktičnog znanja. Naši studenti medicine, osvjedočio sam se osobno, izlaze van stručni,
šta se stručnog dijela tiče, nekvalificirani. Istovremeno američki studenti ne mogu dobiti diplomu ako nemaju 6 ili 7 elementarnih operacija kao što je carski rez, kao što je traheotomija, slepo crevo i tako dalje. Dakle, svagdje bi trebala biti diploma znak dokaza stručnosti, a ne papir koji omogućava da se netko zaposli i onda da stiče stručnost. To je preskupo. Mi poduzetnici plaćamo velike poreze, imamo pravo zahtijevati da nam školski sustav isporučuje stručne, kvalificirane ljude. Tim više što plaćate taj školski sustav, dajete novac u budžet. Međutim, evo vam samo jedan primjer. Čuo sam ga iz prve ruke. Kada je trebala biti reforma obrazovanja srednjoškolskog prije 15 godina, onda su profesori književnosti dobili zadatak da naprave popis onih hrvatskih književnika koje bi trebalo u školi izučavati. I ovi su dostavili popis 320 hrvatskih književnika. Današnji, u Engleskoj, odnosno u Velikoj Britaniji, su već isključili iz školskih programa veliku povijesnu britansku ličnost, a to je Churchill, jer smatraju da je to već prošla vremena i da današnje vrijeme nosi nove zahtjeve, a da treba obrazovati ljude tako da on može biti na tržištu rada, da bude konkurentan. A naše tržište rada, sad ćemo uskoro ući u Europsku uniju. Tržište rada će biti otvoreno. Biće otvoreno za ljude sa istoka kojima smo vjerovatno atraktivni. I ako naši ljudi ne budu mogli ponuditi onaj kvocijent znanja i onu količinu znanja koja je za to tržište rada nužno, naći će se u podređenom položaju. Želite li, s obzirom da imate veliko iskustvo u doticaju sa poduzetnicima, malim poduzetnicima, ljudima koji zapošljavaju 3, 5, 7, 10 ljudi, kako se to može u usporedbi sa ovim što kaže gospodin Ilić, sa svijetom, sa tržištem, evo recimo najbliže Evropske unije, mjeriti? Koliko nosi naša diploma bilo kojeg fakulteta, koliko nosi praktičnosti, koliko nosi znanja, a koliko, evo, naprosto samo formalnih oznaka da bi sutra mogli eventualno kupiti posao? Jako puno formalnih oznaka nosi, kao što ste rekli. Ja sam poslije, nakon što smo radili ono prvo istraživanje, nakon što smo testirali mlade, završene, diplomirane ljude, koliko imaju općih znanja, informiranosti, i kada su porazni rezultati bili toga, dakle, osnove matematike su loše bile. Dakle, vrlo loši su testovi znanja bili. Pa i opća znanja, čini mi se. I opća znanja je loše bilo. Bilo je priče sa Dubrovnikom, Stradunom, Splitom i tako. Ispremještali su sve to. Začuđujuće velik dio ljudi je rekao uzmo da je Stradun u Splitu. Ne kažem da je to stručno znanje, ali to dokazuje jedan svojevrsni autizam, da ih ništa ne interesira. Ako neko samo prelista novine svaki dan, već će neke stvari znati. Dakle, vrlo indikativno. Nije reprezentativni uzorak bio, ali je vrlo indikativni. Kasnije sam razgovarala sa mladim ljudima. Postavke su, pa zašto bi mi uopće morali nešto znati kad postoji poslodavac koji će nas kasnije obrazovati za to? Pa taj poslodavac je već platio za njihove obrazovanje. Pa to je puno preskupo. Ima raznih postavki, ja sam ostala zaprepaštena logikom mladih ljudi vezano za to da zapravo fakultet služi isključivo da da formalni papir, a koliko znaju, kasnije će onako naći se neko ko će to ponovno platiti i ponovno. Čak i Gospodarska komora. Ona forsira neformalno obrazovanje, to je ono nakon. Da. Mi se zalažemo za formalno obrazovanje. Smatramo da u 12 godina ili 16 godina, uključujući i studij, uz pravilan pristup mogu izaći vrlo, vrlo stručni, obrazovni, dostojanstveni ljudi i da neće trebati neformalno obrazovanje dodatno da bi nadoknadilo ono što je formalno moglo dati tijekom te. Drugo što je neformalno je potrebno sticanje novih znanja za nadopunjavanje. Ne govorim o tom dijelu, govorim o formalnom obrazovanju. Evo, sad svom sinu plaćam određeno formalno. Mogu je za vrijeme svog studija sve to naučiti, bez da se ponovno mora to platiti. A što mu sad morate platiti?